Ovako je to 2010. godine izgledalo u Perkovačkoj ulici u Vrpolju. Stanovnici su danima bili pod vodenom opsadom, a do nekih se moglo samo čamcem ili u vrlo visokim gumenim čizmama. Nekoliko dana poslije obišli smo par domaćinstava i uvjerili se kakve štete nosi poplava. Takve dramatične trenutke ovih dana proživljavaju stanovnici Sisačko-Moslovačke, Karlovačke, Zagrebačke i Ličko-Senske županije. Ova sad situacija poprima stvarno tragične razmjene, ne toliko u tom elementarnom smislu kao elementarna katastrofa zbog veličine vode, nego trajanje te vlage, te, te, te poplavljenosti i zapravo stanje pućanstva na tom području pri tome mislim na, posebno na njihovu materijalnu ugroženost i siromaštvo jer su to u pravilu e, područja gdje žive e, ljudi vrlo slabog imovinskog stanja jedina pomoć im je pomoć volontera hrvatskog crvenog križa no i ostalih institucija i pojedinaca koji su se uključili u pomoć te donose hranu vodu deke odjeću obuću i sredstva za dezinfekciju hrvatski crveni križ ovih dana započeo je veliku akciju prikupljanja pomoći stanovnicima najugroženijim poplavama mi smo im kao crveni križ dostavili 10.000 litara pitke vode, 500 madraca, 500 deka, 67 aparata za isušivanje, pumpi, čizama, higijenske potrebština, dakle svega im nedostaje. Hrvatski crveni križ toga jučer započeo veliku akciju prikupljanja pomoći stanovnicima najugroženijim poplavama. Trenutno je najtež onima koji su dalje ociječeni od svijeta u svojim domovima, s njima su volonteri svaki dan. Nigdje ne mogu izaći ni kod liječnika, ni u trgovinu, a da ih neko ne odveze tamo ili da im neko ne doveze, da tamo ima ljudi koji su nemoćni, nepokretni, bolesni, kojima treba doneti i lijekove i hranu i, i, ovaj, jer su gladni. Ne? Da im je ogrev mokar, da im treba neko suhi ogrev dostaviti. Dakle, stvarno je jedna vrlo depresivna i teška situacija. Oni koji su imali tek malo više sreće pa mogu iz kuće, bore se s velikom vlagom i s posljedicama poplave borit će se mjesecima, a financijski oporavljati godinama. Stoga iz Hrvatskog crvenog križa još jednom pozivaju stanovnike Hrvatske da pomognu i to prvenstveno novčanim davanjima za koja će se osigurati hrana, voda i sušivači zraka u kućama kako bi stanovnici što prije počeli normalno živjeti. I zato se tu obraćamo Svim građanima i građankama Slavonskog Broda i svim gledateljima ove televizije dajte iz područja gdje smo ipak suhi, gdje nas u sve ne daće, ne muči ono što njih muče, pomozimo im. Sva sredstva, ama baš sva sredstva, isključivo idu u namjenu pomoć povrđanstvu, to su područje ovaj, oko Siska, oko, oko Karlovca, uh, oko Velike Gorice. Dakle, to je dosta veliko područje. Ovaj, I njima, uh, ako se i povuče voda sad, njima će još mjesecima trebati pomoć.